Danas su lončari prava rijetkost. U Međimurju su samo dva aktivna obrta. No etnografske zbirke Muzeja Međimurje Čakovec pune su keramičkih proizvoda. Do druge polovice 20. stoljeća keramički su proizvodi prevladavali u domaćinstvima. Tada ih zamjenjuje metalno i zanimljivo plastično posuđe. Danas opet svjedočimo suprotnom procesu. I svakodnevne upotrebe izbacujemo plastične proizvode, a sve više težimo onima od prirodnih materijala, na primjer glini. Moje ime je Lovro Pergar, ja sam jedan od dva aktivna lončara u Međimurju. S obzirom da se moj otac bavi postavljanjem kaljevih peći i kamina, odlučio sam upisati školu u Bedekovčini za dizajnera i proizvođača keramike. Završio sam srednju školu, otvorio sam obrt koji posluje 4 godine. Predmete izrađujem na lončarskom kolu, dakle svi proizvodi su rađeni ručno. Najviše izrađujem tiblice, bidre, krigle za pivo, vrčeve i tepsije. Nakon školovanja sam otvorio obrt gdje sam se usavršio. Naprimjer, na lončarskom kolu najviše izrađujem tiblice. One su prepoznate na tržištu jer su dio naše baštine. S obzirom da moj obrt posluje 4 godine, ja sam dosta zadovoljan i mislim da ima perspektive u ovom poslu. Keramički proizvodi jedni su od najbrojnijih predmeta koji prate ljudski razvoj. Najstarija keramika s područja Međimurja stara je otprilike 6000 godina. Krajem 4. stoljeća prije Krista na područje Međimurja dolaze Kelti. Sa sobom donose lončarsko kolo. Taj je trenutak od izuzetnog značaja za lončarstvo. Ta tehnika koristi i danas, što zapravo znači da se već 25 stoljeća keramika na području Međimurja proizvodi na isti način. Zlatna doba lončarstva u Međimurju druga je polovica 19. stoljeća. Tada brojimo čak 45 aktivnih lončara. O njima nam zapis donosi Ferenc Genzi, mađarski učitelj koji je proputovao Međimurje. Krajem 19. stoljeća on spominje 4 mjesta kao centra lončarstva u Međimurju. To su bili Ksajpa, Šenkovec, Slakovec i Pretetinec. Ja sam Đurđica Horvat. Bavim se lončarstvom već više od 40 godina. Moj deda je bio najpoznatiji čakovički lončar. Odrasla sam u njegovoj radionici i on mi je sve svoje znanje i vještine vjerno i strpljivo prenosio, tako da sam ja zavoljela taj zanat i naučila sve tajne lončarskog zanata. Moja baka, Julijana Lesjak, oslikavala je sve proizvode koje je deda napravio. To su bile jednostavne muštrice bez nekih previše kričavih boja i ona je te proizvode jako sa ljubavlju oslikavala i to svoje znanje i vještine i meni prenosila. Ja sam sva ta umijeća naučila i od djeda i od bake, sve ono što su oni imali, ja sam sve to objedinila u jednom i stvorila svoje proizvode koji su naravno zadržali svu tu tradicijsku vrijednost. Ja se trudim da to
onda prenosim i svim onim grupama djece koje dolaze i žele naučiti nešto o lončarstvu, o povijesti, ja im pričam o tome, ja im govorim originalne nazive, za što se upotrebljavalo i jednostavno nas više nema koji se bavimo tim zanatom. Samo dvoje smo još u Međimurju. Ja žarko želim da neko bude koji će prepoznati u tome onu vrijednost, jer to jednostavno više izgubilo je ovo modernom svijetu, ti proizvodi koje možemo kupiti negdje drugdje, izgubilo je svoju dušu i nadam se da ćemo uspjeti svoje znanje prenijeti nekom drugom.